Koliko ste puta čuli izreku ono si što jedeš? E sad, još je bolje pitanje, koliko ste puta stvarno shvatili ozbiljno? Mi imamo sreću što živimo u zemlji koja je prepoznatljiva po obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima i možemo birati domaće, svježe i provjereno. Naši lokalni proizvođači nisu anonimni i stvarno imaju jako veliku odgovornost potrošačima pružiti ono najbolje, odnosno njihove ruke rade tokom cijele godine kako bi na naš stol stigle samo najkvalitetnije namirnice. E upravo zato ih Lidl podržava već godinama i bira samo najbolje. Proljeće i ovi predivni sunčani dani ne mogu proći bez omiljenog nam voća, bez jagoda. E sad, osim što su jako ukusne, one obiluju vitaminima koje stimuliraju naš imunosustav, a posebno su bogate vitaminom C. Nema ničeg boljeg od svježe ubranih jagoda, zato vas mi danas vodimo na OPG Brezovicu. Ajmo! Ante Bok, hvala vam što ste nas ovdje ugostili, tu vam je stvarno predivno. Od sveg voća, povrća, vi ste se odlučili uzgajati baš jagode, od kud to? Pa ako ovaj kraj je poznat po uzgoju jagoda već dugi niz godina. Prije 40 godina to je bila svojevremeno najveća plantaža jagoda, jedno 10 km južnije, od 180 hektara, tako da u ovom kraju ostala navika ljudima da uzgajaju jagode. Druga stvar što smo blizu gradu Zagrebu pa mogu dobiti vrlo svježu jagodu i ovaj tip plana mu odgovara jako dobro za uzgoj jagode. I koliko dugo već sa ta ljubav traje? Koliko se bavite uzgojem jagoda? Firma se bavi oko 20 godina, a ja 15. Mi nekako konzumenti obično samo uživamo u plodovima vašeg rada i ne znamo baš puno o tom procesu. Pa sad, evo, iskreno da nam se onako otvorite, koliko tu ima posla? Od samog procesa, od uzgoja, pakiranja, što je to sve? Jagoda je jedna specifična kultura, znači mi ćemo posaditi jagodu novu kroz mjesec dana i moramo se brinuti sve do iduće godine, do kraja četvrtog, početka petog mjeseca, da bi mogli početi berbu, odnosno uživati u plodovima. Znači, tu ima jako puno ručnog rada jer mehanizacija ne može još ući unutra, osim obrade tla, i sve je drugo manje više ručni rad. I koliko ljudi sad tu sudjeluje? Ovako, u samoj uzgoju jagode sudjeluje negdje oko 20 ljudi, a u samoj berbi, što je najveći dio posla, je negdje oko 60-70 ljudi. Bome, mala vojska. Mala vojska. Ja recimo, evo situacija, dolazim u dućan i kako prepoznajem domaću jagodu? Ali postoje neke karakteristike koje mogu meni pokazati koja jagoda je domaća, koja nije? Pa ovako, naćemo sad jednu jagodu, evo ovu prvu. Može? Ovdje. Jagoda da je domaća mora imati ovaj sjaj. Aha. Sjaj na sebi i mora imati uzdignute ove listiće gore i ti listići moraju biti svježi. Uh-huh. Jer i mora biti na oko slatka i miris osjetna. I mirisa i sočna. Da. I to znači da je jagoda domaća i da je svježa. Jer od berbe do trgovine je vrlo kratak period, eventualno jedan dan. Uh-huh. Eventualno jedan dan. A jagoda kad se transportira na duže, ona se mora prati zelenija i onda ona nema sjaj, nema okus i nema aromu. Da. Ja vjerujem da je svaki početak bio težak, pa tako i vama. Sad, nakon toliko godina, ovo sve što ste stvorili, to je stvarno respekt. Bilo je puno truda, jel da, i odricanja i svega u tom cijelom putu? Jako puno truda. Znači, zaboravite na vikende, zaboravite na nekakve planove koje ste imali za sutra, jer ako se jagodi nešto dogodi, ona je prioritet. Jagoda na prvom mjestu. Jagoda na prvom mjestu. To je to. Postoji jedan certifikat koji zapravo još daje potvrdu da je to voće dobro. Nama laicima, evo, ako vi možete svojim riječima ispričati o čemu se radi. Ovako, mi smo u sustavu Global GAP-a. To je jedna međunarodna organizacija koja se brine o zdravstvenoj ispravnosti poljoprivrednih proizvoda. Znači, oni se brinu sve od polja do stola da ima sljedivo. Znači, svaka ova jagoda koju smo ubrali, ona ima svoj identifikacijski broj i točno se zna kad je ubrana, može se znati od kog je došla i točno dan i točno mjesto gdje je ubrana. Svaka čast. Ante, puno vam hvala na, na čemu. Što ste bili ovdje naš gost i sad idemo brati jagode. Ha? Može, slobodno. Jagode su zaista lijek za sve. Snižavaju kolesterol, ubrzavaju metabolizam, nisu kalorične, štite od UV zračenja i čuvaju vaše oči, odnosno pomažu u prevenciji makularne degeneracije. Birajte svježe jagode, jedite hrvatskih rukodjela. Vidimo se u idućem videu.